Dragi učenici, dobrodošli na sat islamskog vjeronauka. Naša današnja tema je o Kur'anu kao posljednjoj Božjoj objavi, gdje ćete moći više saznati o načinima objave, njegovom sadržaju te značaju Kur'ana za današnjeg vjernika. Nadam se da će vam sadržaj biti koristan i zanimljiv. Ja sam Hidajet Hasanović i danas ću biti vaš vjeroučitelj nakon ovog videa moći ćete potaknuti značaj uloge kurana u životu vjernika prepoznati kuran kao Božiju nadnaravnu objavu te objasniti sadržaj kurana kuran je posljednja božja objava objava koju je uzvišeni bog slao čovječanstvu posredstvom poslanika samo je jedna od bezbrojnih manifestacija sveobuhvatne Božije milosti prema njegovim stvorenjima. Allah Đalšanhu ljude nije stvorio, pa ih onda ostavio da lutaju u tmini neznanja. Allah Đalšanhu je prije stvaranja ljudi za njih pripremio sve uvjete za življenje na zemlji, a odmah po stvaranju prvog muškarca i žene poslao je čovječanstvu uputu, objavu, u kojoj ih je obavijestio o sebi, njihovom stvaranju, smislu i svrsi njihova boravka na zemlji. Objava vahi je komunikacija između dva subjekta koja se odvija na tajanstven način i u tajanstvenim okolnostima. Kontekst toga komuniciranja teško je shvatljiv posmatračima sa strane. U našem jeziku vahi najpribližnije označavaju riječi nadahnuće i instikt. Melek Džibril, koji se spominje, bio je i zaslanik koji je bio zadužen za dostavljanje objave svih svetih knjiga, Tevrata, Zebura, Inžila i Kur'ana i svih suhufa, odnosno listova ili ploča do poslanika. Islamski učenjaci su definirali Kur'an kao božju objavu, dostavljenu poslaniku Muhammedu selam preko meleka džibrila na arapskom jeziku. To je posljednja u nizu Božjih objava i ta je činjenica u mnogome odredila sadržaj i poruku ove Božje knjige ili pisma. Jer Kur'an za sebe kaže da je univerzalna poruka cijelom čovječanstvu, kako se u Kur'anu i navodi, a Kur'an je doista cijelom svijetu opomena. Naziv Božije knjige, Kur'an, potječe od arapskog glagola, kare e što bismo mogli prevesti većim brojem značenja, usvajati, memorirati, čitati, istraživati, studirati, analizirati, a imperativni oblik ovoga glagola, ikare, ima očiglednu vezu s nazivom Božije knjige. Kur'an zaista ne sliči ni jednoj drugoj knjizi, niti bilo čemu drugom što je napisano, pa je otuda teško donijeti definiciju o tome što je on. Ipak, oni koji su ga stoljećima najdublje proučavali i komentirali, znanstvenici zvani Mufesiri, složili su se oko njegove definicije. Kur'an je podijeljen na 114 dijelova koji se nazivaju sure, u arapskom suratun, što znači istaknuti ili ukrašeni dio palače, a svaka sura sastavljena je od ajeta, a ajet znači znak, znamenje. U kuranskoj cijelini sve su sure samostalne, nezavisne cijeline i međusobno povezane na jedinstven način i nije ih ispravno nazivati poglavljima, kao što ni ajete nije dopušteno nazivati stihovima, a neprecizno je nazivati ih rečenicama, jer Kur'an nije ni prozna, ni pjesnička knjiga, ni zbirka priča, ni roman, ni spjev, ni kronika. Kur'an je originalan i neusporediv u svim aspektima, jedan od najvećih dokaza o Bogu Đalešanhu i poslanstvu Muhammedovom a.s. muđiza nad naravnost koja traje do sudnjeg dana. Kur'an je jedinstven i raznovrstan u isto vrijeme. Govori o brojnim temama: o Bogu, stvaranju čovjeka i svijeta, ljudskoj prirodi, dobru i zlu, sevapu i grijehu, prošlim narodima, poslanicima, zemlji, suncu, mjesecu, galaktičkim sistemima, vodi, zelenilu, mravu, pčeli, ptici, nevidljivim svjetovima, tiranima i slobodarima lihvarima i darežljivcima, licemjerima i iskrenim vjernicima, nepravednicima i pravednicima. Pogrešno bi međutim bilo na Kuran gledati kao na teološku knjigu jer to je i knjiga zakona, kao što bi bilo pogrešno reći i da je on pravni zakonik jer to je i metafizička i etička knjiga. Jednostavno Kuran je veličanstveni Božiji govor. Allaha Đalešanhu opomena, uputa, milost i lijek za sve. Objavljivanje Kur'ana započelo je 610. godine nove ere i trajalo je do pred samu smrt poslanika Muhammed a.s. 632. godine. Treba razlikovati dva perioda objavljivanja Kur'ana, mekanski i medinski. U onom prvom periodu, koji je trajao 13 godina, Objava stavlja akcent na vjerovanje, a u onom drugom periodu koji seže od vremena Hidžre Muhammed a.s. u Medinu do poslanikove a.s. smrti, težišta je stavljeno na djelovanje u skladu s vjerovanjem. U našem jeziku Kur'an se naziva i mushafom, što označava knjigu stavljenu među dvije korice. Za glasno ili čitanje šapatom Kur'ana u našem jeziku se kaže Učenje čime se sugerira dvojaka poruka da Kur'an nije kao druge iz ljudskog duha kreirane i ljudskom rukom napisane knjige koje se čitaju i da učiti Kur'an podrazumijeva Bogu ugodni, svečani, pobožni čin. Već smo kazali da Kur'an nije prozno ni pjesničko dijelo i da mu ni jedna druga knjiga nije slična kao što ništa ne sliči Allahu Đalšanuhu. Zaista, kuranski govor je čudesan, ponekad eliptičan, ponekad širok i krcat, ponekad sočaravajućim zvukovnim podudarnostima, ponekad bezni, uvijek s posebnom melodijom. Govor o Kur'anu ne ima kraja, kako o njegovoj formalnoj jezičkoj, tako i o njegovoj semantičkoj strani. Stilom koji je mu džiza, nadnaravan, nenadmašan, izvan ljudskih moći, Allah Đalšanuhu uputio je izazov ljudima i džinima da sačine nešto slično uvjeravajući da oni to ne mogu učiniti. I na kraju ponovimo. Najveći dio objave Muhammed Ali primio je u Mekki, od 610. do 622. godine. Ti ajeti govore o vjerovanju i objašnjavaju temeljne islamske propise. Dio objave koji je poslanik Alehi Selam primio u Medini od 622. do 632. godine daje uputu za uređenje svih ostalih aspekata života, posebno države i njenih zakona. Rasporedi ajeta u Kur'anu nisu dati kronološki, nego po nalogu Džibrila. I prvi objavljeni ajeti ne nalaze se na početku Kur'ana. To je prvih pet ajeta 96. sure koja nosi naziv El Alek. Mushaf je naziv za knjigu u kojoj je sabran sadržaj Kur'ana, to jest ono što se nalazi između dvije korice. Prva četiri primjerka Mushafa zapisana su i sabrana u vrijeme trećeg halife Osmana radijallahu anhu od 644. do 656. godine. Hifs je učenje Kur'ana na pamet, a Hafiz je osoba koja zna na pamet cijeli Kur'an. I to je najveća titula koju čovjek može imati na ovome svijetu. I na kraju navešćemo jedan hadis Muhammeda alaihi selam koji je o Kur'anu kazao. U Kur'anu su sadržane vijesti o onome što je bilo prije vas i obavještenja o onome što će doći poslije vas. On presuđuje između vas. On je govor jasni, odlučni, ozbiljni, a nije nikakav neozbiljan i neobavezujući govor. Onom silniku koji ga napusti, Allah će presuditi a onoga koji bude tražio uputu u nečemu drugom mimo Kur'ana, Allah će u zabludi ostaviti. Kur'an je čvrsta Allahova spona, opomena mudra, pravi put, strasti ga iskriviti ne mogu, niti ga zli jezici izmijeniti mogu. Njega se učeni nikada ne mogu zasititi, niti može dosaditi njegovo često učenje neiscrpne su njegove ljepote i čuda njegova. Kada su ga čuli, džini nisu mogli odoljeti, a da ne kažu, mi smo zbilja, Kur'an koji divljenje izaziva slušali i koji najljepšoj mudrosti vodi. Ko po Kur'anu govori, istinu govori. Ko po Kur'anu postupa, biti će nagrađen. Ko po Kur'anu sudi, pravedno sudi ako Kur'anu poziva i sam je upućen na pravi put. I na kraju razmislimo, razgovarajmo. Kome je i radi čega upućena objava Kur'an i Kerima? O kojim temama Kur'an govori? Kakvu poruku šalju prvi ajeti objave? Pokušajte nabrojati što više sura, i pokušajte izdvojiti barem jedan kuranski ajet kao moto u svom vlastitom životu. Dragi učenici, nadam se da vam je sadržaj naše današnje lekcije bio koristan i zanimljiv. Vjerujem da nas je naša današnja lekcija sve potakla da se više i češće družimo s Kur'anom. Vidimo se u sljedećoj našoj lekciji na satu islamskog vjeronauka. Assalamu alaykum i hvala vam na pozornosti.